Dobar dan, dobri prijatelju moj. Kako da ti dan bude uspješan? Nije samo dan, sedmica, mjesec, godina. Jako bitno da ustaneš rano, da imaš svoj cilj i da ideš prema tom cilju. Što više energije uložiš u tom putu prema tom cilju, a prije će biti cilj ostvaren, a ti zadovoljan. I vodi računa, ne postavljaj sebi prevelike ciljeve, jer kad dođe kraj dana nećeš biti zadovoljan, bit ćeš nezadovoljan. Dakle, ako je na skali od 0 do 10 tvoje očekivanja od tvog dana na deseci, velika je vjerojatnoća da ćeš ostati kratkih rukava do kraja dana. Zato što nećeš biti zadovoljan ni na 9. Postavi svoj cilj na 1 i čim dospiješ do tog cilja, ti si već uspio. Postavljaj kraće ciljeve, želim ti lijep i uspješan dan, budi sretan i veseo.